Blago razočaran da će S6 Edge Plus biti Samsungov top model za Europu ove godine, ušao sam u recenziju Edge Plusa. No s obzirom da on nije Note, nema ga smisla zapravo uspoređivati sa Note linijom, zar ne? Ovo je uvećani S6 Edge, dolazi s istim prekrasnim dizajnom, procesorom i kamerom, ali gigabajtom RAM-a više, te nekim novim softverskim trikovima, kao i blago ušminkanim sučeljem, te naravno, većim 5.7-inčnim zaslonom. Ja sam Misa SmobHR-a i da, opet nosim naočale, a vjerujte mi na riječ kad vam kažem da sam puno ljepši s njima nego bez njih. Vjerujte, ne želite me vidjeti oči u ovakvom stanju. A pozivam sve vas kojima moje naočale ne smetaju, da se svakako pretplatite na ovaj kanal jer stiže još ovakvih zanimljivih videa kao i nagradna igra povodom 1000 pretplatnika kanala. Pa, započnemo s recenzijom. Da sam ostao oduševljen manjim Edge-om, to ste mogli saznati iz moje usporedbe s G4. Edge Plus dolazi s istim vrlo čvrstim aluminijskim okvirom iz famozne serije 7000, u sandviču dva Gorilla Glass 4 stakla. Legura je to aluminija koja se koristi u avioindustriji, a gledajući razne drop testove pokazao se kao odličan izbor, jer je Edge Plus u stanju izdržati dosta. Zaslan koji kao da se preljeva preko ruba izgleda fenomenalno. Ispod njega tu je poboljšani čitatorska prsta kojega smo već vidjeli i na manjem bratu, kao i dvije kapacitivne tipke. Povrh zaslona to je širokokutna selfie kamera, set senzora, slušalica te naravno ledica za obavijesti. Na donjoj strani smjestio se micro USB utor, koji je ruku na srce mogao biti zamijenjen USB-C-om, a pokraj njega je vanjski zvučnik, 3,5mm utor te glavni mikrofon. Osobno ne volim zvučnike smještene na dno jer vrlo ih je lako prigušiti u kojem god položaju držite smartfon, no barem je dovoljno glasan i neće se prigušiti kad je položen na stol. Na lijevom boku smještene su tipke za kontrolu glasnoće koje su klasično previsoko, pa će biti potrebno malo ručne gimnastike. No, tipka za uključivanje na desnom boku smještena je tamo na dohvat palca. S obzirom da je Edge Plus misteriozno ostao zakinut za infracrveno koje služi kao univerzalni daljinski, na vrhu je ostao samo utor za nano SIM te pomoćni mikrofon. Edge Plus iznimno je tanak što ste mogli zaključiti iz specifikacija, ali ono što možda i niste jest da je i vrlo uzak s obzirom na dijagonalu zaslona. Tako u širini mjeri manje nego G4 koji dolazi s 5,5-inčnim zaslonom. Ovo je jedan od najelegantnijih smartfona koje novac može kupiti, ako ne i najelegantniji. Zbog oštrih rubova pomalo ga je nezgrapno držati u ruci, no vrlo brzo ćete se naviknuti i na to. Samsung je tako konačno okrenuo ploču kad je dizajn u pitanju i od S5 kojemu se svi rugali zbog njegove plastike, skočio je na S6, odnosno S6 Edge i ovo. Uređaj je to koje više podsjeća na skupocjeni nakit nego na smartfon. Ukoliko ga gledamo kao dizajnerski, a ne kao uređaj za geekove, onda mu ne možemo zamjeriti ni nedostatak proširive memorije ni izmjenjive baterije, što ćemo Note-u svakako pripisati kao velike nedostatke. No Edge Plus nije samo prekrasan smartfon jer dolazi s vrlo impresivnim hardverom. Exynos 7420 već smo imali prilike testirati u manjoj braći, a potrebe za jačim procesorom zaista nije bilo. I pola godine poslije, ovo je i dalje najjači SoC dostupan na tržištu. Izrađen je u 14-nanometarskom procesu, što znači kako je vrlo efikasan i štedljiv, a istovremeno za koplje jači od najbliže konkurencije, Snapdragon 810 naravno. Tek će s izlaskom Snapdragon 820 dobiti dostojnu konkurenciju, a i to ćemo još vidjeti jednom kad se prvi uređaj pojave s njim na tržištu. Četiri štedljive Cortex A53 jezgre kucaju na taktu od 1,5 GHz i zadužene su za sve svakodnevne zadaće. A kad je potrebno još snage, tu su još četiri snažne Cortex A57 jezgre koje kucaju na taktu od 2,1 GHz. Za grafički dio posla brine se mali T760 MP8, a tu je i 4 GB RAM-a. A kao šećer na kraju, tu je ultra brza UFS 2.0 interna memorija, koja je stvarno brza. No niti ovakve specifikacije nisu garancija perfektnom radu. Ono što mislim, evo pokazat ću vam upravo. Naime, Samsung se odlučio za vrlo agresivni RAM management koji vrlo brzo gasi sve aplikacije, te se one nerijetko nanovo pokreću i učitavaju. Ovo, uz ovakve specifikacije, nije toliki problem jer se samo paljenje aplikacija odvija iznimno brzo. Ali, ukoliko ste čitali neki dulji tekst, primjerice u Chrome, prelaskom u neku drugu aplikaciju, Edge neće zapamtiti gdje ste stali. Bezbroj primjera kao što sam ovoga naveo, a uz 4 GB RAM-a stvarno se zapitamo jel tih 4 GB služi ičemu ili je jednostavno tu da bi se mogli pokazati. No, najimpresivniji dio hardvera nije niti dizajn niti procesor, već zaslon, koji je najbolji zaslon koji možete pronaći na jednom smartfonu, bez dvojbe. Odličan prikaz boja, bijele, crne, odlični kutovi vidljivost te stvarno vrlo dobra vidljivost na suncu, prednosti su nad svim ostalim zaslonima. Dolaskom Xperia Z5, ovo neće biti jedan od najoštrijih zaslona na tržištu,
premda je teoretski onaj na manje među oštriji, ali ovakav zaslon je teško nadmašiti. Rubni zaslon skriva određene trikove u rukavu poput prečaca za nekoliko kontakata ili od sada i aplikacija. No, generalno nakon prva dva dana ovo sam prestao koristiti. Ne da ovo nema neku svrhu, već smatram da je to što je zaslon zakrivljen sama svrha sebi zbog posebnog dizajna. Ostatak tačju iza temeljenog na Androidu 5.1.1 Lollipopu također je blago redizajniran, ali funkcionalno ne nudi ništa više nego manji edge. Ukoliko vam se sam dizajn sučelja ne sviđa, ne morate se čak ni instalirati alternativni launcher, već možete promijeniti temu unutar TouchWiz-a i cijelo sučelje će poprimiti apsolutno novi dizajn. Ljubitelji stock Android izgleda konačno su došli na svoje, a zaista mi nije jasno što im je ovoliko trebalo. Sve je kao što sam rekao, vrlo fluidno izuzev tih manjih problema s RAM managementom. Pozitivne strane, on se odlično odrazio na trajanje baterije, pa tako u mojim klasičnim načinom korištenja gdje su sinkronizirana dva mail akaunta, WhatsApp, Twitter, Hangouts, kroz njih razmijenjuju vjerojatno 500.000 poruka dnevno, uz klasično surfanje, gledanje YouTube-a i slično, Edge Plus izdržao bi iznad 5.5 uključenog zaslona apsolutno uvijek. U prosjeku je to bilo nekih 6 sati, a najviše je bilo preko 7 sati u svo to mučenje. Ovakav rezultat je u najmanju ruku impresivan s obzirom na 3000 mAh. No i ne čudi toliko s obzirom da je zaslon dosta štedljiviji kao i procesor u odnosu na Note 4 primjerice. Najbliži po autonomiji je Xperia Z3 Compact koji je do sad bio šampion kad je u pitanju trajanja baterije i eventualno OnePlus One koji je također imao stvarno vrhunsku autonomiju. S ovakvom baterijom bit će zadovoljni i zahtjevniji korisnici, a s kvalitetom signala vjerojatno svi. Glasnoća slušalice je vrlo visoka, a jedna zamjerka ide kvaru na testnom modelu jer je slušalica povremeno imala neki pištav zvuk onako. Očito kako je greška upravo na ovom modelu, a ne na cijeloj seriji, ali eto, čisto da spomenemo i taj dio. Za kraj ostaje kamera koja je opet najbolja na tržištu. Slike uhvaćene sa 16 megapikselnom kamerom možda i nisu najbolje na tržištu jer recimo u nekim situacijama s G4 mogu dobiti bolju sliku, ali kad u obzir uzmemo video snimanje koje je zaista bez konkurencije, dolazimo do zaključka kako je ova kamera zaista najbolja što jedan smartphone može ponuditi. Iza možda onih par hibridnih modela sa, znate, onom ovakvom grbom iza i onom slično, a dobro, njih nećemo sad. Slike u uvjetima dobrog osvjetljenja ispadaju odlične s mnoštvom detalja i vrlo realnim prikazom boja, ali i odličnim dinamičkim rasponom. Kad uvjeti osvjetljenja nisu idealni, kamera pokazuje svoje slabosti, no uz sve uređaje koje sam imao na testu, samo je G4 davao nešto malo bolje rezultate u ovakvim uvjetima. Slike čak i u ovakvim uvjetima ispadaju vrlo dobro, čemu zasigurno pomaže f1.9 otvor blende, kao i optička stabilizacija slike te vrlo dobar ISOS L senzor. Prednja kamera također je opremljena ovako velikim otvorom blende i uz 5 megapikselne fotografije sposobna je snimati Quad HD video. A ukoliko vas zanima kvaliteta prednje kamere, svako pogledajte moj USB-C video koji je sniman upravo prednjom kamerom Galaxy S6 Edge Plus. A s preporučenom cijenom od 7200 kuna ili 8000 koliko se u VIP-u prodaje, to nije niti malo jeftino, pa mislim to je skoro 1000 eura, ako ne i preko. No, probajte S6 Edge Plus zamisliti kao jedan dizajnerski sat koji je, pa, desetak ili stotinu puta skuplji od nekog modela koji nudi približno isto, a eto, zna se zašto je skuplji. Naravno, ovo ne možemo usporediti sa skupocijenim satovima, ali gledajte ovako, ako vas i jedan smartphone može izdvojiti od ostatka, kažem, ako, onda je to zasigurno Galaxy S6 Edge Plus. Sve u svemu, gledajući S6 Edge Plus kao dizajnerski uređaj, nemam mu apsolutno ništa zamjeriti jer je ispunio sva moja očekivanja u tom pogledu. Izrađen je iznimno kvalitetno i izgleda iznimno atraktivno, a dolazi s najboljom kamerom i zaslonom na tržištu, puca od snage i košta kao svetog Petra Kajgana. A želite li još ovakvih video recenzija, pretplatite se svakako na ovaj YouTube kanal jer stiže ih još. Pročitajte i punu pisanu recenziju na našem portalu mob.hr gdje možete još pronaći i slike u punoj kvaliteti. Ukoliko vam se recenzija svidjela, svakako lupite koji like gumbić i podijelite možda s nekim ko bi htio kupiti ovaj uređaj ili ga jednostavno zanima ovaj video. I eto, toliko od mene za nas i vidimo se idući put.